Poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik. Pogledajte s čim ga danas otvaramo. U Vukovaru održana sjednica vlade donese niz mjera za gospodarski oporavak grada, potpisan i ugovor o izgradnji prvog studentskog doma u gradu na Dunavu. Ministar zdravstva Milan Kujundžić najavio primjenu novog pravilnika o specijalizacijama po kojemu će liječnici na specijalizaciji plaćati odštetu od 3500 kuna mjesečno. Stanari Riječke ulice u Sarvašu konačno vide svoj put i po noći, nikada nisu imali javnu rasvjetu, a sada nema dijela koji nije osvjetljen. U Vukovaru je upravo završila sjednica vlade, održana uoči dana sjećanja na kojoj je predstavljen niz mjera za ekonomski oporavak Vukovara. Odlučeno je kako će se plaće stanovnika grada Vukovara oporezivati po najnižoj stopi od 12%. Najavljeno je i osnivanje povjerenstva za proglašenje grada Vukovara mjestom posebnog pijeteta, kao i prijedlog zaključka u vezi s darovanjem nekretnina u vlasništvu Republike Hrvatske gradu Vukovaru. Projekt obnove vodotornja pak dobio je punu potporu vlade, koja je odlučila obnovi vukovarskog vodotornja uz prikupljene donacije građana dodati još 18 milijuna kuna iz državnog proračuna. Dovoljno za ostvarenje cilja, otvaranje vodotornja posjetiteljima. U ovim trenucima traju susreti predstavnika vlade i brojnih lokalnih dužnosnika. Danas su radna mjesta glavna borba, ne samo u Vukovaru, u cijeloj državi za opstanak ove države. Znači, to više, hvala dragom Bogu, nije rat, to je danas borba za radna mjesta, za jače gospodarstvo. Tu ne smije biti kalkulacije, tu ne smije biti manipulacije, tu ne smije biti kriminala. Znači, mora biti sve transparentno, ali sve snage moraju biti usmjerene ka tom cilju. Imamo nekoliko upita u gradu Vukovaru i to moramo pristupiti tome ozbiljno. Ja molim i očekujem od vlade da tu maksimalno da svoj doprinos, pogotovo uzimajući u obzir ove ratne štete i broj radnih mjesta u gradu Vukovaru, da naprosto vrati stvari tamo gdje su trebale biti davno, davno prije i da konačno od grada Vukovara više ne pravi grad slučaj, nego da to konačno postane grad s kojim će svaki Hrvat biti ponosan kada pomisli na njega, ne samo u smislima na 91. nego i smislima na to kako se danas živi i kako se diše u ovome gradu. A uoči sjednice vlade, premijer Andrej Plenković nazočio je potpisivanju ugovora o izgradnji prvog studentskog doma u Vukovaru. Dom, kojega će gradnja biti financirana sredstvima EU fondova, gradit će se u širem središtu Vukovara. Biće to kompleks od 108 ležaja s pripadajućim i sportskim objektima vrijedan 23 milijuna kuna. Ugovor o izgradnji studentskog doma u Vukovaru u nazočnosti premijera Andreja Plenkovića potpisali su ministrica regionalnog razvoja i EU fondova Gabriela Žalac, ravnatelj Središnje agencije za financiranje i ugovaranje Tomislav Petric i dekan veleučilišta Lavoslava Ružičke Mirko Smoljić. Projekt izgradnje doma odobren je u okviru EU poziva, modernizacija, unapređenje i proširenje infrastrukture smještaja za studente u nepovoljnom položaju. Potpisali smo projekt za izgradnju studentskog doma u vrijednosti 23 milijuna kuna iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija koji je unutar našeg ministarstva. Vrijedni su projekti koji idu kroz ograničene pozive zato što se na neki način u cjelodnevnoj komunikaciji sa ugovornim tijelom može dopunjavati dokumentacija, što je dozvoljeno naravno prema pravilima Europske unije. Ovo naglašavam kao tek početak i jako me veseli da će studenti imati priliku u smještenom kapacitetu od 108 ležaja, imati će priliku doći u Vukovar, postati stanovnici u konačnici Vukovara kada i završi svoje školovanje na veleučilištu. Ovo je znači deveti zapravo ugovor studentskih domova u Republici Hrvatskoj. Cilj ovog poziva je zapravo povećati standard osobama u nepovoljnom položaju koji studiraju. Do sad smo negdje na 950 milijuna kuna. Sljedeći ugovor koji ćemo potpisati je znači Pula u iznosu od 62 milijuna kuna, tako da zapravo pokušavamo kroz ovo razdoblje cijelu Hrvatsku pokriti sad novim studentskim domovima. Naši indikatori na ovim projektima znači su da minimalno 70% kapaciteta u svakom novom studentskom domu dobiju osobe koje su slabijeg materijalnog i imovinskog stanja. Vukovarsko veleučilište utemeljeno je 2005. a danas ga pohađa ukupno 920 studenata na 3 preddiplomska stručna studija. Izgradnjom studentskog doma veleučilište će dobiti novu nastavno-edukacijsku dimenziju koja će u konačnici još više poduprijeti razvoj vukovarskog gospodarstva. Zaista veliki dan, evo 2005. smo počeli obnavljati ovu zgradu, danas imamo 920 studenata i veliki broj studenata iz ostalih krajeva Hrvatske.
Hrvatske. Ovaj studentski dom će značiti jedan zaokruženu cjelinu po pitanju standarda, po pitanju kvalitete studiranja naših studenata. Rješavanje pitanja studentskog smještaja naravno da je bitno za studentski standard svakog sveučilišta, veleučilišta, tako naravno i za gradove gdje postoje takvi centri, tako naravno i za grad Vukovar. I drago mi je da će studenti u gradu Vukovaru sa ovom izgradnjom ovakvog jednog studentskog doma, objekta, konačno dobiti uvjete u kojima će moći boraviti, zajedno se družiti i na kraju krajeva živjeti život, studentski život sa svim onim što on donosi. Otvorenje novog studentskog doma željno iščekuju i sami studenti. I što kažeš na ovaj novi studentski dom? Pa pomoglo bi nam puno, smanjilo bi troškove jer mjesečno dosta ode na stanarinu ovako. Koliko plaćaš stanarinu mjesečno? Do 700-800 kuna je stanarina. Tako da bi nam pomoglo to. Trajanje projekta vrijednog 23 milijuna kuna je 28 mjeseci, počev od 1. travnja 2016. do 1. kolovoza 2018. A u sklopu obilježavanja sutrašnje 25. obljetnice stradanja grada heroja u Pastoralnom centru Sveti Bono održan je tradicionalni 12. znanstveno-stručni simpozij na temu Ratna bolnica Vukovar 91. dr. Jure Njavro. U organizaciji Udruge hrvatskih liječnika dragovoljaca 90-91. Županijski ogranak Vukovar i Vukovarske bolnice ovom se prigodom okupilo nekoliko stotina ratnih liječnika iz cijele Hrvatske. A istom su prigodom uručena i najveća priznanja liječničke komore, medalje časti za 43 djelatnika Vukovarske bolnice koji su ostali u njoj sve do 18. studenog 91. Ratna bolnica Vukovar jedan je od najvećih i najtragičnijih simbola grada heroja koji je podnio ogromno agresorsko razaranje u Domovinskom ratu. Već 12. izdanje znanstveno-stručnog simpozija Ratna bolnica Vukovar 1991. dr. Jure Njavro pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović dostojno održava uspomene na ta ratna događanja. 25. obljetnica je tragedije koju smo svi zajedno proživjeli. Zaista je to puno godina, ali sjećanja su jako svježa i duboka. I svi moji prijatelji i kolege koji se ovdje večeras danas skupljamo, mislimo o tome. Naučili smo s time živjeti, ali ponosno dižemo glavu jer znamo da smo samo činili dobro. I najvažnije je da naučimo mlade koji nas posjećuju i slušaju da tako nastave i oni dalje. Na ovom simpoziju se razmjenjuju iskustva vezano uz ratnu medicinu. Nažalost, da ne kažem na sreću, Hrvatska ima vrlo svježa iskustva. I smatram da u stručnom smislu će ovaj simpozij polučiti sigurno dobre rezultate. Već sama činjenica da se 12. put organizira znači da je prepoznat u struci. Kao takav ovaj dobar odaziv govori da su kolege svjesne da mogu unaprijediti znanja koja su im potrebna, ne daj Bože, u slučaju sličnih događanja. Hrvatska liječnička komora posebno je ovom prigodom nagradila zdravstvene djelatnike koji su ostali u Vukovarskoj bolnici sve do 18. studenog 91. Hrvatska liječnička komora će na ovom simpoziju dodijeliti najviše odličje Hrvatske liječničke komore, to je medalja časti. Dobitnici te medalje časti je 43 liječnika Vukovarske bolnice koji su 18.11.1991. godine dočekali u Vukovaru pružajući zdravstvenu skrb ranjenim i bolesnim braniteljima i građanima grada Vukovara. Naša Hrvatska liječnička komora je prepoznala da je nužno 25. obljetnicu dostojno obilježiti, tako da evo pripremaju za nas najviša odlikovanja liječničke struke za nas koji smo u Vukovarskoj bolnici ostali do kraja. Oni su to zaslužili, to je jedno, a drugo, to je isto lijepa gesta liječničke komore. Ja mislim da nijedan Hrvat ne smije zaboraviti Vukovar, žrtvu Vukovara, herojstvo Vukovara, ali isto tako ne smije zaboraviti ni ono što je dala Vukovarska bolnica u nemogućim uvjetima koliko su spasili života. Iz Vukovara u Osijek. Riječka ulica na samom ulazu u naselje Sarvaš. Broj 30-ak kuća, sukupno 140 stanovnika, od kojih su 50-ak njih djeca. A sve ove godine ulica skoro nije imala nikakvu javnu rasvjetu. Reagirao je grad Osijek postavljanjem ukupno 33 rasvjetna tijela, pa mještani Riječke ulice više neće morati u noćnim satima pješačiti uz pomoć mobitela niti baterijskih svjetiljki.
Mještani Sarvaša su upozorili, grad Osijek je izašao u susret. Na taj način riješen dugogodišnji problem stanovnika Riječke ulice, koja u noćnim satima bila gotovo u potpunom mraku. Sve do sada. Napravili smo jedno privremeno rješenje u kojemu je cijelo naselje Riječka ulica sa 33 rasvjetna stupa osvjetljeno iz projekta sa 10 novih rasvjetnih tijela, a preostala 23 su obnovljena. To znači da već iza nove godine možemo, jer imamo sredstva u proračunu predviđena i bit će cijela rasvjeta, sva 33 stupa bit će jedinstvena, ista kao što je ovdje na početku. Punih 9 godina ovom se ulicom koja broji 30 kuća i 140 stanovnika moglo pješačiti jedino uz pomoć mobitela ili baterijske svjetiljke, pa predsjednica vijeća mjesnog odbora ne krije zadovoljstvo postavljenom rasvjetom. Zaista moram zahvaliti gradonačelniku što ima sluha, što sluša naše prijedloge, što sluša naše potrebe i evo, zaista sa sredstvima kojima grad raspolaže uspijevamo mi riješiti polako te probleme. Sarajevo još uvijek ima dosta problema, ali evo, idemo dobrim koracima i nadam se da ćemo imati dalje uspješnu suradnju. Sarvaš ne samo da je dobio rasvjet u Riječkoj ulici, nego sljedeće godine završavamo i dječji vrtić, ali i puno tih malih komunalnih infrastrukturnih projekata koji su neophodni za ovaj dio grada Osijeka. Ono što sam i u razgovoru sa mještanima ovdje vidio i zaključio da je problem, to ćemo u suradnji sa gospođom Davidović koja je već to pokrenula, sljedeće godine pokrenuti i otvoriti jedno dječje igralište koje je neophodno u ovom dijelu, jer koliko znamo oko 40 djece boravi ovdje, igra se. Evo zapravo ističem kao primjer kad dobijemo prave argumente i kad se i mi uvjerimo da nešto što se predlaže ne samo da ima smisla nego je neophodno, onda to činimo sa velikim zadovoljstvom i pokazujemo da smo mi gradska uprava koja služi, a ne koja vlada gradom Osijekom. Pa je gradonačelnik ovom prilikom pozvao građane i njihove predstavnike iz svih četvrti mjesnih odbora grada Osijeka da mu se jave s kvalitetnim prijedlozima za rješavanje konkretnih problema, poput ovoga koji je godinama narušavao kvalitetu života mještanima Riječke ulice. A ministar zdravstva Milan Kujundžić posjetio je vukovarsko-srijemskog župana Božu Galića. Glavna tema razgovora bila je analiza stanja zdravstva na području Vukovarsko-srijemske županije. Ministar Kujundžić istaknuo je kako ne treba davati velika obećanja, ali treba uvesti promjene kako bi i Vinkovačka i Vukovarska bolnica počeli konačno pozitivno poslovati nakon neuspjelih pokušaja sanacije bolničkih dugova. Stanje zdravstva na području Vukovarsko-srijemske županije trenutno može dobiti prolaznu ocjenu, zaključuje to ministar zdravstva Milan Kujundžić prilikom posjete Vukovarsko-srijemskom županu Boži Galiću. Velika obećanja to stalno gori ne mogu davati, ali naravno da moramo imati u vidu da bolnice trebaju postojati, da su ljudi po prirodi svoga života povremeno bolesni i da moramo sačuvati zdravstveni sustav, odnosno moramo sačuvati bolnice, pa ću u tome smislu razgovarati i sa županom i sa ravnateljima bolnica, odnosno sa svima koji su u to involvirani. Pa mislim da imamo dobar sustav kod nas, domove zdravlja, tri koje funkcioniraju dobro, pozitivno posluju, Zavod za javno zdravstvo isto tako, hitna medicina isto tako, ono problemi su dvije bolnice, najviše financijski, a evo i kadrovski. Na tome mislim da ćemo sa novim ministrom i programom to izrealizirati na bolje. Ministar zdravstva istaknuo je zadovoljstvo trenutnim razvojem nacionalne strategije za očuvanje kvalitete zdravlja branitelja, koja bi po prvi puta trebala omogućiti cjelovit pristup ovome problemu. To je zapravo jedan zreliji program na kojemu treba samo ustrajati i dorađivati ga, nikakvih velikih pomaka ne. Odlazak sve većeg broja liječnika doveo je do promjena u sustavu specijalizacija, pa bi uskoro trebala vrijediti nova pravila igre. Pravilnik će stupiti u narednih 15 dana, načelno sa 1. prosincom, a promjena je, što je kompromisno nađeno, rješenje za odštete. Mi moramo čuvati sustav zdravstva, moramo čuvati bolnice s jedne strane, s druge strane poštovati slobodu ljudi i našli smo jedno kompromisno rješenje da je odšteta po mjesecu provedenom na specijalizaciji 3.500 kuna plus troškovi drugi, što za ukupno 5 godina ili 60 mjeseci negdje iznosi oko 250.000 kuna i nadamo se da će rijetki to trebati platiti, to jest da će većina ostati u bolnicama koje su ih poslale na specijalizaciju. Ostaje vidjeti koliko će ova mjera smanjiti broj liječnika koji odlaze iz Hrvatske.
Za obnovu Vukovarskog vodotornja do sada su hrvatski građani i tvrtke dali oko 12 milijuna kuna, no iznos je to koji se povećava iz dana u dan, a sada se na listu donatora upisalo još jedno ime, Odašiljača i veza, i to sa dvije donacije, jedna u ime tvrtke, a druga u ime zaposlenika. Inače, upravo danas vlada je donijela zaključak, kao što smo već rekli, o tome kako će Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU u idućoj i 2018. godini sufinancirati obnovu simbola stradanja grada heroja s još 18 milijuna kuna, čime je zatvorena financijska konstrukcija za ovaj projekt. Vukovarski vodotoranj, simbol hrvatskog zajedništva, slogan je velikog projekta obnove ovog simbola grada heroja. Da je ovaj slogan u potpunosti opravdao svoj cilj, dokazuju sve veći broj onih koji se upisuju u listu donatora za ovaj projekt. Evo, to nam potvrđuju ovakve akcije, donacije koje pristižu svaki dan iz raznih krajeva i Lijepe naše, ali i diljem svijeta. Znači, mi smo s današnjim danom prikupili malo više od 12 milijuna kuna. Svakim danom taj iznos sve je veći i veći. Najnovija donacija stigla je od Odašiljača i veza, i to iz dva izvora. 20.000 kuna donirano u ime same tvrtke, dok je još oko 18 donacija samih djelatnika te tvrtke. A ja sam izuzetno ponosan na to. Prvo, prepoznali smo humanu nakanu grada Vukovara i svih koji stoje iza ovog projekta i na neki način smo s ovim željeli pokazati da zapravo to hrvatsko zajedništvo u konkretnim slučajevima funkcionira. Dakle, to je konkretan dokaz, nije puno, ali od srca. Inače, upravo danas vlada je donijela zaključak o tome kako će Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU u idućoj 2018. sufinancirati obnovu simbola stradanja grada heroja s još 18 milijuna kuna, čime je zatvorena financijska konstrukcija za ovaj projekt. Sjećanju na žrtve Vukovara djeca se uče od malih nogu i u školama. Tako su u osnovnoj školi Tinujević priredili višednevni program u središtu kojega je bilo puštanje 100 balona s porukama mira, te koncert s glasovitim imenima hrvatske strade. Ovo su dani kada se žrtve Vukovara prisjećaju njezini izravni sudionici i svjedoci tih dana, šira javnost, no posebnu važnost u odavanju pijeteta ima doprinos mladih naraštaja. A njihovo je zanimanje za vukovarsku priču veliko, potvrđuju polaznici osnovne škole Tinujević. Na djetinje nevin, a opet mudar način, ove su godine poslali 100 svojih poruka mira balonima na put oko planete. Cilj je bio zapravo da svim učenicima naše škole ostane jedan zapis u srcu i da tim porukama mira poruče zapravo svima da ne želimo više rat i da smo zahvalni zapravo svim braniteljima što su nam omogućili da živimo u miru i sreći. Suprotno nekim mišljenjima, mladi u Hrvatskoj priču o Vukovaru dobro poznaju, često zahvaljujući obiteljskom okruženju, a potom i školskom programu. I nama u memorijalni centar svaki dan dolazi 330 osmaša koji uče o Domovinskom ratu i bitki za Vukovar. Evo, iz škole Tinujević su bili prije mjesec dana, tako da evo i na njihov poziv da danas bude ovdje kada su učenici osnovne škole Tinujević ovdje u Osijeku napisali pisma za branitelje Vukovara koji će mi danas biti uručena, koji će mi proslijediti braniteljima Vukovara. Velika mi je čast i zadovoljstvo evo biti vidjeti tu mladu energiju. Program sjećanja ove osječke škole podržava i gradska uprava. Svaka stvar koju činimo danas, kada je već pozamašno vremena od tog dana i vremena prošlo, je vrijedna stvar da i mlade generacije, nove generacije znaju cijeniti i štovati žrtvu koju je Vukovar podnio za Hrvatsku. U okviru programa održan je i koncert za Vukovar s glasovitim imenima slavonske strade. Najistaknutiji članovi plivačkog kluba Osijek Žito uspješno su se predstavili na tradicionalnom međunarodnom mitingu Mladost 2016. u Zagrebu. U konkurenciji oko 470 natjecatelja iz Austrije, BiH, Bugarske, Izraela, Mađarske, Slovenije, Turske i Hrvatske nastupilo je čak 21 član Osijek Žita koji su u jakoj konkurenciji svih dobnih kategorija osvojili ukupno 13 medalja. Osjećani su izborili nastup u 8A, 9B te 4C finala. Od seniora Ivan Filipović je plivao u 3, a Lea Knežević i Nora Grevinger u 2 zagrebačka A finala. Jedno finale izborio je Dino Knežević. Ivan Filipović bio je najuspješniji osječki plivač i u juniorskoj konkurenciji gdje je osvojio 4 medalje. Zlato na 50 metara leptir te 3 srebrne medalje. Po 3 juniorske medalje osvojili su Lea Knežević i Nora Grevinger. Lea je bila 3 puta srebrna, a Nora jednom srebrna te 2 puta brončana.
Sutra se prije podne u Slavoniji očekuje pretežno sunčano vrijeme, što bi moglo zanimati hodočasnike koji se spremaju pohoditi Vukovar. Nakon stabilnog prije podneva, pak prema kraju dana očekuje se više oblaka, a u zapadnim dijelovima Hrvatske i mjestimice kiša. Vjetar u Slavoniji slab jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura oko 5, dok će se danju popeti do 15 stupnjeva Celzijevih. Toliko u Dnevniku, podsjećamo vas da već večeras uoči vukovarske obljetnice svoje poštovanje žrtvama vukovarske tragedije možete iskazati s lampionima. Lampaši na ulicama i prozorima podsjećat će na zajedništvo te simbolizirati dolazak svjetlije budućnosti. U Dnevniku toliko, dakle, srdačan pozdrav!